I ove ljetne sezone Jadran će biti jedna od najposjećenijih destinacija. Bez obzira na životni standard, građani Bosne i Hercegovine ne gube naviku odlaska na ljetovanje. Bosna i Hercegovina je uvriježena uvijek da je to ljetovanje na Jadranu i bez obzira što imamo neke povoljnije ponude koje se tiču drugih destinacija, znači isključivo traže Jadran. Recimo imate par hotela, s obzirom da rekli smo korisnici su porodice s djecom, znači hoteli koji nude besplatan smještaj djece do 14 godina su aktuelni za ponudu ove godine. Građani Bosne i Hercegovine su osim Jadrana zainteresirani i za Albaniju, a više o samoj ponudi kazala nam je voditeljica turističke agencije Kompas. Što je novo, Albanija je nešto što je atraktivno ove sezone, isključivo zbog niskih cijena, tako da je to građanima vjerovatno vezano za naš standard, povoljno, pa se raspituju, čak smo imali dvije rezervacije smještaja, hotelskog smještaja u Albaniji. Recimo, prosječna cijena u Albaniji za četveročlanu porodicu nekih 5 dana sa punim pansionom je bila prije 2 sedmice oko 500 konvertibilnih maraka, što je jako povoljno. Provjerili smo gdje ove sezone odlaze građani Mostara. Možda. Ako da, gdje? Molim. Gdje ako išli? U Trogir. Naravno. Gdje? U Crna Gora, u Ulcinj. Neću, nemam para, sine, penzioni. Na ljetovanje ću malo na Zlatibor, malo na more u Hrvatsku. Staneš na ljetovanje? Nećemo. Pa ja planiram ići, a sad ako se nešto desi... A gdje planirat ići? A bar do mora. A sad ti ništa nije sigurno. A vi, gospođo? Također isto. Negde na Makarska rivijera? Da, naravno, naravno. Iako su cijene do 1. srpnja puno niže nego u špici sezone, Mostarci se ipak odlučuju za ljetovanje onda kada cijene dosegnu svoj vrhunac. Kako god, svima želimo ugodne godišnje odmore i lijep provod.